Velike gužve ispred sjedišta policijske uprave Primorsko-goranske za njih su tjedana redovita pojava. Od kad vi čekate danas? Od 8 i 8.10, tako je bilo. Sad ću jedan. Sad je podne. Sad je podne i... Evo, od 8.40 čekam, a još imam tamo 20 brojeva, 30. S obzirom da se uskoro očekuje proglašenje kraja pandemije koronavirusa, većina građana došla je obnoviti osobne iskaznice. Na području policijske uprave imamo preko 13.000 osobnih koje trebaju produžiti, kojima je rok istekao, ali zbog epidemije su važeće. Baš na području grada Rijeke i Riječkog prstena je oko 9.000 osobnih iskaznica. Za izradu dokumenata treba se tako naoružati strpljenjem. Trebalo je na više punktova napraviti. Ja treći put dolazim i sad ću tu čekati najmanje 2-3 sata. Ne na jedan punkt, nego na više. Eto, to je moje mišljenje. Tu sam već malo duže vremena, ali evo, uspjelo se to srediti nekako. Bila je gužva u početku, nekako navala ko stampedo, ali riješi se sve, tako da strpljen spašan. Zbog gužvi iz policije su uveli novost. Podnošenje zahtjeva za osobne iskaznice moguće i subotom. Naredne tri subote će šalteri raditi. Da, i naredne tri subote od 8 do 15 sati. Ne treba se doći rano ujutro, nema redomata, nego evo, u toku dana slobodno do 15 sati su službenice ovdje za njih da odradimo evo što više. Za dio osobnih isprava, odnosno putovnica i vozačkih dozvola, pravila su drugačija. Osobne iskaznice se moraju napraviti po mjestu prebivališta ili eventualno boravišta, a ostali dokumenti, putovnice, vozačke dozvole koji nisu obavezni dokumenti mogu se napraviti u bilo kojoj drugoj policijskoj upravi ili postaji koje rade upravne poslove. Znači na području cijele Hrvatske se mogu izraditi. Kako bi olakšali građanima, policija već ranije uvela e-redomat. Smo uveli tri nove funkcije na redomatu. Znači imamo veliki ekran tu ispred policijske uprave gdje se mogu pratiti brojevi, znači građani ne mora stajati unutra i može putem, kad preuzme listić, putem aplikacije mobilne, stvarno jednostavno, pratiti red kretanja. Može rezervirati broj putem mobilne aplikacije i može isto tako i uzeti listić putem mobilne aplikacije, znači ne mora doći fizički u policijsku upravu. Naredne tri subote građani mogu podnijeti zahtjeve samo za osobne iskaznice koje su istekle, oštećene ili izgubljene.